zavrnuti, sam ne ovo je dobro. Ovo je dole zavrnuti, pokreće se ovako i zavrnuti. Pa meni ista kod tvoja, nego ja ne znam kako ovo da skinu. Ja ne skidam se za nikom, pa gledaj ti ja to što, ajde. Polomio sam kameru i ovdje, kako se polomio, gdje ja kameru se. Ali kada je skirano, gdje dobro, dobro. Evo je servira prva, mislim. Evo vidite ovdje se. Ona je jako puno žena. Let's go, Red, set out! Cheers, set!
Djeća, gdje je Slavica? Jelena? Djeća? Jelena! Gdje je Slavica? Nije tamo. Thank you.
dao neki poen. Ali da ne dao se. Yesterday, I lost 40. 40? 40. I made a point that was sick. Nobody else knows how to do it. Only me and Danny. Oh, okay. Come on. Ono je idealno, kako je to je slika.